večer. Dobar večer, dobar dan. Evo, poštovane kolegice i kolege, nakon sjednice predsjedništva i nacionalnog vijeća, izjavu će dati predsjednik stranke i premijer Andreja Plenković, nakon toga odgovoriti na vaša pitanja. Gospodine predsjedniče, izvolite. Hvala lijepa, evo prije svega čestitam svima Dan Europe, važna obljetnica i za Hrvatsku i za cijeli naš kontinent, s obzirom da je taj proces koji je krenuo Šumanovom deklaracijom prije 72 godine sada stvorio jednu snažnu uniju europskih država i lijepo je da je danas to obilježeno i u Strasburu sa ovim završnim događajem uvezanim za konferenciju o budućnosti Europe. Današnja sjednica predsjedništva Nacionalnog vijeća naših klubova u Europskom parlamentu i u Hrvatskom saboru bila je posvećena naravno svim aktualnim političkim temama, prije svega onome čime smo se bavili prošloga tjedna i najavom ovotjednih zbivanja. Od prošlog tjedna samo bih izdvojio ono što je po meni jako važno, podaci koji su bitni za hrvatsko gospodarstvo, za hrvatske radnike. Mi sada imamo 1,6 milijuna osiguranika, dakle nikada više od 2008. zaposlenih u Hrvatskoj. To su jako dobri pokazatelji i smatramo da je to vrlo dobro, osobito imajući na umu da će uskoro se intenzivirati turistička sezona, pa će se broj zaposlenih dodatno povećavati. Izvijestili smo i o potpisivanju sporazuma, dakle temeljnog kolektivnog ugovora i kolektivnog ugovora sa sindikatima javnih državnih službi, 240 tisuća zaposlenika, rast osnovica od 4%, plus materijalna prava, prijevoz, sistematski pregled i naravno najava nastavka razgovora na jesen. Ujedno govorili smo i o odluci vlade od prošloga tjedna gdje smo išli in favorem naših umirovljenika. Znate da smo energetski dodatak koji je bio dio našeg paketa sprječavanja udara rasta cijene energenata na građane i na gospodarstvo prilagodili na način da on sada obuhvaća 735 tisuća umirovljenika. Sa ovom korekcijom obuhvatili smo još 50 tisuća umirovljenika koji bez te korekcije ne bi dobili ovaj dodatak, dakle prilagodili smo se okolnostima, što je jako važno. Posjeta Ukrajini, dakle sa ukrajinskim dužnosnicima, ovdje računa, bili smo u Varšavi u četvrtak na dan konferenciji, to su imali Poljska i Švedska. Ovaj posjet je bio pažljivo planiran, kao što znate, bio moj treći posjet Ukrajini u zadnjih 10 mjeseci. Naša podrška kao vlade, kao naroda, mislim da je očita, vidljiva solidarnost, suosjećanje, razumijevanje za situaciju u kojoj se Ukrajina nalazi i to jako dobro razumije predsjednik Zelenski, premijer Šmihal i predsjednik Vrhovne Rade, Stefan Čuk, kao svi naši sugovornici. Mi smo jučer htjeli doći tamo baš 8. svibnja. Dakle, nije bilo svejedno kakvu poruku upućujemo i kada, jer oni znaju da je Hrvatska prijatelj Ukrajine, oni prate sve što radimo, što smo učinili do sada, kakvi su naši stavovi u međunarodnim organizacijama i to izrazito cijene. To je u konačnici danas čak i ponovio i nakon odlaska iz Kijeva predsjednik Zelenski. I tehnički pomagati Ukrajinu u ovoj situaciji, naravno zalagati se za vrijednosti koje dijelimo. Posjet je bio vrlo sadržajan, mi smo razgovarali i o zarobljenom hrvatskom državljaninu u prebegu, naravno da se vode razgovori, ministar vanjskih poslova sa svojim kolegom Mitrom Kulebom će nastaviti razgovore nakon jučerašnjih kontakata koje smo imali na najvišoj razini. Od ostalih tema najavili smo i niz stranačkih aktivnosti. Kao što znate, u subotu se obilježava 100. godišnjica rođenja predsjednika Tuđmana. Mi ćemo to obilježiti najprije odlaskom u Veliko Trgovišće, potom na Mirogoj, potom znanstveno stručnim skupom i nakon toga jednim velikim događajem stranačkim u koncertnim dvoranima Vatroslava Lisinski. Tu je pak bila okupacija koja je trajala nekoliko tjedana. Tu su dogodili brutalni zločini za vrijeme te okupacije, nestvarni nad civilima. Tamo je čak 400 civila ubijeno bez ikakvog razloga, bez ikakvog povoda. Starih ljudi, ljudi koji nisu bili naoružani, ljudi u njihovim domovima na cesti koji su išli u dućane, vozili bicikle i to se događalo na način da su, nažalost, njihova tijela ležala na cesti nekoliko tjedana.
imaju li žene pravo odlučiti o rađanju djeteta? Po zakonu imaju, ja sam imao to pitanje. Sad je biti jasno pitanje jedne zastupnice u Saboru prije nekog vremena, možda ona znala više od ja nisam imao pojma u ovom slučaju. U svakom slučaju imaju pravo, budući da je zakon na snazi, a vi ne možete nikom oduzeti pravo na priziv savjesti. To su dvije stvari koje egzistiraju. Koje je pravo jače? Nisam ja tu da to pravo odlučujem. Ovo je specifično pitanje za žene. Ovaj slučaj ne možemo staviti u kontekst ove druge teme koja je puno šira, gdje vam Ustavni sud dao praktički okvir. Imamo još pitanje? Ima. Političko pitanje je proračun. Opet jedan od glavnih stavki proračunu koji će biti, u rebalansu proračuna koji će biti četvrtak, su dugovi u zdravstvu. Je li više vrijeme da ministar Beroš napokon pokaže tu reformu zdravstva koju čeka? Jer činjenica je da se opet dugovi vele drogerijama samo odgađaju dobro stvari. Dobro, ali prisjetite se, imali smo koronu, korona nas je koštala 40 milijardi kuna. 40 milijardi kuna nas je koštala korona, troškovi za zdravstvo rastu kontinuirano, rastu svugdje. Još uvijek po glavi stanovnika mi ne izdvajamo za zdravstvo onoliko koliko izdvajaju zemlje članice Europske unije. Koliko znam, mi imamo poslanstvo u Moskvi, ali imaju oni u Zagrebu. Je to dobro? A što bismo trebali? Ne znam, pitam ja vas. Dijelo postoji? U ovom trenutku. Postoji stalno. Da smo mi prekinuli diplomatske odnose, vjerojatno bi bilo teže. Imate li još nešto? Što je Ukrajina spremna napraviti da bi on bio oslobođen i tražite li možda opciju da se pregovara sa ruskom stranom oko puštenja? Jesmo, razgovarali smo normalno da smo razgovarali i on je upoznat sa tim slučajem i se tražio od ministra vanjskih poslova koji je bio na sastanku da preuzme daljne aktivnosti i komunikaciju zajedno sa ukrajinskim pregovaračima koji vode razgovore puno šireg karaktera od brojnim drugim ratnim zarobljenicima i o cijeni energenata. Vidjeli ste već u medijima, sutra će nešto ponovno narasti cijene benzina, međutim važno imati na umu da bi da nije bilo vladinih mjera, praktički te cijene što se tiče dizela bile skuplje skoro za 2 kune, što se tiče Eurosupera bilo bi skuplje za 1,26 kuna, a što se tiče plavog dizela bilo bi skuplje za 80 lipa. Vidjet ćemo s obzirom na ove okolnosti, tražimo ministra gospodarstva, ministra financija, vidimo da li se još nešto može učiniti s obzirom da bilježimo zadnja 2-3 tjedna kontinuirani rast cijena goriva.